gledao i vrlo je zanimljiv. Za jednu sat vremena možemo vidjeti jedan kratki presjek povijesti u zadnjih stotinjak godina, biće da je obuhvaćeno stotinjak godina, a hrvatske povijest, evo čuli ste, Jasenovac je u neki dana bio tema u medijima, a šta reći, evo, pripada generaciji koji je svašta kroz školovanje svoje čuo o tim događajima povijesnim, i žrtvama, i ciframa, i tako dalje, a i da danas još niko nije dokazao to što su, evo, što smo mi imali prilike čuti. Ja isto kao nisam, hvala Bogu, rođen sam i onda je obitelji koja je imala svoju priču, koja je imala svoju istinu i nisam vjerovao i to bi bio problem. Moraš učiti jedno i u glavu nabijati neke činjenice, a znaš iz prve ruke da to nije tako bilo. Ali, nažalost, današnje generacije, koje čeras vidim ovdje, većina je onih koji su imali prilike čuti ovo što sam ja čuo, dobro bi bilo da bude ovih mlađih koji danas nemaju prilike, možda i kroz svoje obrazovanje, ne znam koliko to je obuhvaćeno, ali nije dovoljno, da pogledaju ovakve i bila je malo prije tog predstavlja jedne zanimljive knjige o jednoj osobi, našem fratru koji je uistinu zanimljiv po svoje djelovanje, a tako i ovakvi projekt. Ja bih volio danas sutra, mi ovdje znamo svi šta je bilo u Širokom Brijegu tih godina kad su ti oslobodioci došli i šta su napravili. Je to jedna mikro lokacija možda u svih događanjima, ali imalo bi se šta tu ispričati generacijama današnjim. Uistinu, kratko rečeno, jedan veliki zločin na malo mjesto. Evo, ja zahvaljujem još jednom prvom redu Jakovu što je napravio jedan dobar film, a sad ćemo vidjeti kako što je napravio. Hvala. Iz metodologije istraživačkog djelovanja je možda je njegova jedan novi patent, dozvolite da je nazovem kako se snađete. Doista tako je bilo i istraživanju i dolasku do dokumenata, do različitih i videozapisa i svega onoga što je moglo poslužiti kao autentičan dokument u demistificiranju prije svega brojki Jasenovca, a onda i samim time na svoj sebi svojstven način, kod jedan dobar narativ i skidanje te anateme sa hrvatskog naroda. Ovo je jedan uspio pokušaj kroz jedan medij koji je već odavno vladao u svijetu i kojim je Jakov Sedlar kao vrstan autor koji ga poznaje od naših krajeva i kroz neke druge filmske projekte, prije svega Gospa, uspio je pokazati ne samo domaće, nego internacionalnoj javnosti, dobronamjernoj javnosti koja želi čuti zaista istinu što se to zapravo događalo. Zanimljiva su i njegova iskustva u Izraelu, gdje je također bila promocija ovoga filma i kroz kontakte i komunikacije sa povjesničarima iz drugih zemalja, osobito čut ćemo nešto malo kasnije, i u Izraelu, gdje je naišao na dobar prijem, a to mnogo znači ako sagledamo kontekst, a Jakov Sedlar se uporno, kvalitetno i autorski dosljedno drži konteksta, kao što reče gospodin Kraljević, obuhvatio cijelih 100 godina na jedan dobar način sa naznakama onih najbitnijih događaja koji vode k tomu da se dogodio Jasenovac, ali ne samo taj ustaški Jasenovac i NDH-ovski, nego i partizanski, o kojem se najprije nije smjelo ništa govoriti, a onda i danas, kad se o njemu nešto kaže, to je gotovo blasfemija. Sa strašću, sa željom da napravimo, da ovu priču uvezemo u javnost. 12 godina su se bavili pa jedno 30 ljudi razne profesije, velike od Šercera pa do Hrvoja Kitesa koji je objedinio tekst i do velikog pisa i povjesničara Elijahu Tala, Izraelca, Židova, koji je pisao tekst
o onom židovskom dijelu stradanja od prije rata i za vrijeme rata. Zašto smo ovo radili? Naravno, kad te pitanje, jesam vam se da se najprije postavlja pitanje brojki. I naravno da su brojevi bili nešto što je mene također nagnalo da uđe u ovu priču. Međutim, ono što je bilo prvi poticaj, bila je činjenica, jedna sramota po nas kao narod, da je zadnji film koji je napravljen u Jasenovcu napravljen 1979. godine. Ja mislim da to je jedna totalna ignorancija i da mi imate što me što se mi volimo hvaliti svom kulturom, da je to se ne smije dopustiti. Ovo je velika tema hrvatska, tragična, traumatična tema, vrlo u svakom smislu nije do kraja nikada dovršena i smatram da bi ljudi koji se bavaju mojim poslom morali više o tome govoriti. Ako govorimo o brojima, to je bio jedan bitan razlog zašto smo je napadili nakon premijera u Zagrebu. A napadili smo je zato što sam napadio sve brojke. Ja se nisam zalagao ni za što. Ja sam samo nabrojio sve što je unutra. Vidjet ćete, od onoga broja kada je predsjednik Jugoslavenske komisije za popisivanje ratnih zločina napisao pod imenom Jasenovac, pod mjestom Jasenovac, 15.974. Nakon toga imate recimo jedan podatak u filmu Sidney Bernsteina, Židova, režisera engleskog koji je 45. godine radio film o svim konclogorima u Europi, gdje je on kazao da je Jasenovac poginulo 20.000 ljudi. Pa da oni sudi brojke od 700.000 milijuna mjesta. E sad, postavlja se pitanje, ja se nisam opredijelio ni za jedan broj, nego sam i sve naveo samo zato jer nemam pouzdane podatke. Jer vjerujte mi, sve ovo što piše i u Memorijalnom centru Jasenovcu, sve ovo što je u ovome institutu laži Jasenovac Research Institute u New Yorku, to nije niti jedan originalni dokument, to su sve neki prijepisi, a u prijepisima može biti svega izvačno zaista. Tako da je, što se brojki tiče, meni je bilo vrlo važno doći do onoga što vam hoću reći, a to je sljedeće. Zbog čega je Jugoslavija, odnosno velikosrpska politika, željela nametnut krivnju hrvatskom narodu preko Jasenovca, preko brojke od 500.000, 700.000 milijuna 200.000? Zato jer nam se htjelo pokazati, odnosno dokazati da smo genocidan narod koji nema pravo na svoju državu. To je jedna strana, a druga je bila ova financijska traženje novaca od Njemačke za ubijene ljude tokom Drugog svjetskog rata. Mogu vam pričati onda satima kako smo došli do raznih materijala. Međutim, kazat ću vam, jer mislim da projekcija počne što prije, bila je premijera, prvo prikazivanje bilo u Tel Avivu, u Izraelu. Zašto je bilo tamo? Kada sam prije 9 godina zamolio Eliyahu Tala da mi on napiše taj tekst o stradanju Židova i o situaciji sa Židovima u Hrvatskoj od recimo 33. do 45. On je rekao, možeš, da napravim film rado, ali imam jedan skoro uvjet. Ja kažem, koji? On kaže da premijera filma bude u Tel Avivu. Ja sam rekao, nema problema. On je u međuvremenu umro, ali njegova obitelj znala za to i ja sam želio ispoštovati njegovu želju. Imali smo premijeru u Tel Avivu gdje je bilo 300 ljudi, 250 studenata, 50 profesora i starih ljudi i bio je vjerojatno jedan silno zanimljiv razgovor nakon te premijere. 45 minuta smo mi razgovarali i o Židovima, ali znate što ih najviše zanimalo? Najviše ih je zanimalo Jasenovac od 45. do 51. godine. To je ono, a to je te najviše kontroverze izazvao upravo taj dio i ovdje u Hrvatskoj. Jer ovi apologeti jugoslavenstva, oni se ne mogu pomiriti s činjenicom da su partizani komunisti ubijali. Ne žele priznati, oni to znaju, ali ne žele priznati. I to je ono, jedna od naših tragičnih situacija. Nema razloga da kazati istinu. Ovaj film nisam i nismo radili zato da bismo mi revidirali činjenice. Mi ni u jednom momentu nismo kazali da se u Jasenovcu nije desio zločin, mi ni u jednom momentu nismo ništa željeli prešutjeti, mi smo željeli samo kazati najveću moguću istinu do koju smo mogli doći u nadi da se revidira sve ono što je laž. Jer mislim da smo ovdje kao gotovo, neću kazati niti drugi, ali kao rijetko gdje da nas istina ovdje može osloboditi. I nas kao narod i svaki narod koji je imao ikakve veze s Jasenovcem. Na koncu, mi smo ovaj film napravili i kad su počeli ovdje ovi komentari,
mnogi moji prijatelji iz svijeta su me pitali zašto se to dešava. Jesu, gledajte, ove izjave su i pismo izraelske veleposlanice i moj odgovor i ono što je Boška govorio. Prede su izraelske novine i američke. Ja sam ljudima s kojima surađujem godine, da se surađujem i sad, ja došemam sa nekim uzemima holokausta, sam pričao o neistinama koje govore. Ja sam rekao, dobro, zašto mi nešto ne napišete? Također, oni kažu, gledaj, mi ne možemo napisati ništa o toj temi, jer na engleskom jeziku ne postoji ništa. Odnosno, postoji samo ono što ovi govore, što je protiv istine. I to me potaklo i mi smo napravili, i to je sad ima jedna molba na vas ovdje, mi smo napravili englesku verziju filma, dobili smo otprilike 39.000 adresa i mi ćemo ovaj DVD koji vani. Kad izađete, ja vas molim, ja mislim da svako ima 10 baraka, eto, koliko ne znam, koliko ti možda pivo, malo više piva, kupite jer prihod od toga ide za slanje filma na toliki broj važnih adresa, to su sveučilišta, biblioteke, javne institucije po cijelom svijetu, od Australije do Južne Amerike. Na ovom DVD-u nije samo ovaj film koji ćete vidjeti. Vidite, ovdje piše Holokaust u Srbiji. To je drugi film koji se nalazi na ovom DVD-u. Vjerujte mi, bit će vam vrlo zanimljiv pogled, on traje 22 minute i tu je puna istina o svemu onome što se u Srbiji dešavalo tokom Drugog svjetskog rata, a što je godinama, odnosno desetljećima bilo zatajeno. Kao što se ovdje preuveličavalo, tamo se pokušalo jednostavno sakriti neke činjenice. Međutim, znate što, hvala Bogu i ovim modernim komunikacijama da sakriti se ne može ništa. I to je ono što me beskrajno ohrabruje i ja mislim da će istina kad tad doći na vidjelo.